Upućeni smo u ove male kolibe koje su predivne i napravljene od drveta. Ovdje smo 4 dana, odnosno 3 noći. Imamo uključen doručak, večeru i čak 2 vožnje po safariju na dan. Ajmo vidjeti kako to izgleda. Dobrodošli na ovu predivnu terasu, znači na kojoj se pruža tako predivan pogled na cijele okolne planine, polja, čak smo usput vidjeli i slonove i antilope, tako da jedva čekam vidjeti što nas čeka poslije. Sad idemo vidjeti unutrašnjost. Predivna, ogromna soba, znači od drveta, čak imamo i klimu, ogroman krevet za nas dvoje ogromnih ljudi. Pogled kroz prozor je wow, znači predivan. Čak imamo i ogroman ormar, što se nisam nadala u ovoj kolibi da ćemo imati ormar. A što nas u ormaru čeka, nećete vjerovati. Nismo ga ni otvarali. Znači čak imamo i ogrtače, morate ih platiti, ali rijetko ko to nudi, tako da nam je to super. I WC koji je isto tako predivan, Matija pokaži im WC. Lijepo ćemo se tu tuširati idućih par dana. Nama se jako sviđa, nadam se da ćemo ovdje uživati. Dok smo na safari ovdje u Africi, zadat ćemo si izazov u ovom videu da vidimo svih velikih 5 životinja Afrike. To su afrički slon, leopard, lav, rajno to jest nosorog i bivol. Većina safarija u Južnoafričkoj Republici, kao i ovaj, su privatni. Naziv ovog je Garden Route Game Lodge. Game Lodge u stvari znači safari ovdje, a sad idemo na Game Drive, što znači u stvari odlazak u poznati kombi za safari i odlazak na sami safari. Jel ide? Krenuli smo na naš prvi safari ride i za sad je sve ok. Prve životinje koje smo vidjeli su bizoni. E bome nisu bizoni nego bivoli, ono što Englezi kažu buffalo. Kako smo čitavo vrijeme pričali na engleskom, malo smo se pogubili u prijevodu. Konkretno, ovo su afrički bivoli, vrsta goveda koji obitava u afričkim savanama. Mogu narasti do 180 cm u visinu i 3,5 metra u duljinu, a teže čak i do tone. Tijelo i građa je slična domaćem govedu. Zato ih neki ljudi zamijene za krave pa se poslije pokaju, jer bivoli spadaju u najopasnije afričke životinje. Znači ovo je lijepo i zastrašujuće u isto vrijeme. Ovdje jedan mužjak ponižava drugog, pokazujući mu ko je ovdje glavni. Kada se bore, koriste svoje rogove. Zanimljivo je da su većina agresivnih životinja u Africi u stvari biljojedi, a tako i s bivolima. Većinom jedu samo travu, a moraju dnevno pojesti barem 2% svoje tjelesne mase. Zamislite svaki dan pasti preko 15 kila trave. Vidjeli smo prvu životinju od velikih 5. Vožnja safarijem u otvorenom džipu je relativno sigurna jer životinje džip doživljavaju kao bezopasnu veliku životinju. Međutim, izlazak iz vozila odmah mijenja njihovo ponašanje. Nekoliko stotina metara dalje netko iz džipa je nešto primijetio. Ekipa Gepard, znači Gepard je najteže za vidjeti od svih velikih 5. Ok, ovdje smo se isto malo izgubili u prijevodu. Ovdje jesmo vidjeli geparda, ali nije on u velikih 5, već je to leopard. Evo, upravo je uhvatila, izgleda, ženski gepard je uhvatio neku antilopu ili nešto jede tamo. Što se gleda u nas? Springbok is South Africa's national animal. She's had enough. Malo više o gepardima ću vam ispričati u jednom od idućih segmenata. Ema, šta tu imamo? 3 od 5 već. Nije 3, već 2 od 5, jer prethodno nismo vidjeli leoparda, već geparda.
Afrički slonovi su najveći kopneni sisavci na svijetu, a biljojedi su, što znači da zbog svoje mase koja može doseći do 7 tona, moraju pojesti od 150 do 300 kg hrane svaki dan. Barem ne jedu samo travu kao bivoli, već i neko lišće i grmlje. Isto tako, dnevno piju i do 200 litara vode. Životni vijek slonova je jedan od najduljih u svijetu sisavaca, oko 70 godina. Žive u krdima koje vode ženke, a muški slonovi odlaze nakon spolnog sazrijevanja, kao ova dva. Iskreno ne mogu vjerovati da smo ovako blizu. Njihova surla često teži 150 kg, a potrebne su godine kako bi ju naučili koristiti. Ako slon stražnjim nogama udari o tlo, čovjek koji se nađe u blizini može oglušiti. Slonovi su izuzetno inteligentni i imaju nevjerojatno sjećanje. Ne kaže se bez veze pamti kao slon. Smo stali i dobili smo pića čak koja su uključena u cijenu. Mislim, sve smo mi to skupo platili, ali evo ga, fora. Nisam to očekivala, jako sam žedna nakon sat vremena, tako da jej! Ok, doslovno gledamo geparda kako se šulja i pokušava uloviti bilo šta, zebre ili antilopu ili šta god. Kao što sam spomenuo, zamijenili smo geparda i leoparda. Ključna razlika su gepardove suzne pruge koje leopard nema. Leopardi su snažniji i mišićavi, dok su gepardi aerodinamični, stvoreni za brzinu do 130 km/h. Da, gledate u najbržu kopnenu životinju, iako tom brzinom mogu sprintati samo 30 sekundi. Gepard pripada porodici mačaka, a uživo se ponaša poput domaćih mačaka. Često ližu krzno, predu i mjauču. Govor tijela im je također vrlo sličan. Tijekom našeg safarija imali smo priliku često ih promatrati i stvarno su fascinantne životinje. Njihov vid je nevjerojatan. Mogu vidjeti na 5 km jednako jasno kao što mi vidimo na nekoliko metara. Samotnjaci su, sastaju se samo za parenje, nakon čega se razilaze. Majke ostaju s mladuncima nekoliko tjedana prije nego što se i oni razdvoje. Gepardi se prate ogrlicama kako bi se spriječilo razmnožavanje u srodstvu, jer mladunci nakon odvajanja više ne prepoznaju majčin miris. Zbog ovakvog načina života i razmnožavanja, gepardi su ranjiva vrsta. I sa zalaskom sunca došli smo do kraja naše prve vožnje safarijem. Ok, ovo je bilo ludo, totalno. Došli smo tu, gotovi game drive za danas, tamo nam sunce zalazi i pećemo marshmallowove. Završili smo sa safarijem, sjeli smo na večeru koju imamo u cijeni, jedino što plaćamo su pića. I za večeru možete birati predjelo, glavno jelo i desert. Hodamo nazad do svoje kućice i nebo je toliko zvijezdano, znači preljepo je, vjerovatno zato što smo usred ničega. Ovo inače nekih 3,5-4 sata udaljeno od Cape Towna, nekih 350 km. I doslovno smo onako usred ničega, nema toliko svjetla gradskog, preljepo je nebo. Pokazat ću vam koju fotku. Dobro jutro svima koji nas gledaju. Moram priznati da je noć bila ugodna, da sam se lijepo naspao u onom krevetu. Idemo na jutarnji game drive. Malo je prohladno ujutro, obavezno ponesite neku jaknicu čak i kad je ljeto, jer sad je ljeto ovdje u Africi. Čim sunca nema, ili izlazi ili zalazi, bude prohladno, barem meni, pa obavezno ponesite neku jaknicu. Evo, upravo gledamo u nosoroga, znači nosoroga sam baš jako htio vidjeti. To je znači čak 4 od velikih 5. Opet malo greška s brojanjem, tako da je ovo u stvari 3 od 5.
Nevjerojatno nešto, nosorog mi izgleda ono ko dinosaur. Ko dinosaur. Gledate u bijelog nosoroga, drugog najvećeg sisavca na svijetu. U Africi obitavaju dvije vrste nosoroga, bijeli i crni, ali obje vrste imaju sivu boju kože. Naziv bijeli dolazi od pogrešnog prijevoda riječi širok, koja opisuje široku gornju usnicu bijelog nosoroga, koja je prilagođena ispaši trave. Crni nosorog s druge strane ima šiljastu i zaobljenu usnicu prilagođenu branju lišća i grmlja. Nosorozi su biljojedi, mogu težiti do 3,5 tone i dnevno moraju jesti preko 100 kg trave. Bijeli nosorozi su gotovo ugrožena vrsta zbog krivolova, potaknutog potražnjom za njihovim rogovima na crnom tržištu. Rogovi su napravljeni od istog materijala kao i naši nokti i nemaju apsolutno nikakvu korisnu svrhu osim kao trofej na zidu. Unatoč svojoj veličini, bijeli nosorozi mogu trčati brzinom do 50 km/h. A onda smo u daljini zapazili krdo zebri. Zebre. Wow. Wow. Preljepe su. Zanimljivo je da ne postoje dvije zebre s istim uzorkom pruga, što znači da su pruge poput ljudskih otisaka prstiju. Iako znanstvenici kažu da su zebre crne s bijelim prugama, Matija ipak kaže: Ok, zebre su definitivno bijele sa crnim prugama. Zebre mogu trčati do 65 km/h, gotovo kao konji. Ali iako su ih drevni Egipćani pokušali pripitomiti, nisu uspjeli, jer ih je jako teško dresirati i sklonije su bijegu, za razliku od konja. Ispred nas su lavovi koji upravo spavaju i ljudi, to je 5 od 5. Opet mala korekcija u brojanju, ovo je 4 od 5. Tako da je ovo fantastično. Lavovi su malo dalje, ne vidimo ih baš dobro, preko kamere se vidi. Međutim spavaju, klasično ko lavovi. Lavovi spavaju 16 do 20 sati dnevno, aktivni su većinom samo noću, tako da neki drugi put malo bolje fotke. Ali idući dan imali smo šta vidjeti. Lavovi su inače jedine mačke koje žive u čoporima i zato se smatraju kraljevima, jer love skupa. I to ženke, dok su mužjaci zaduženi za zaštitu čopora. Obično se čopor sastoji od samo jednog odraslog mužjaka i više ženki, a lavova rika se može čuti i do 8 km. Ispred nas su nilski konji, nisam znao da imaju nilske konje ovdje. Nilski konjevi su inače najsmrtonosnije životinje u Africi, to jest druge najsmrtonosnije. Prva najsmrtonosnija je komarac, jer prenosi malariju. Nisam spomenuo ovaj dio, tu je bez malarije, znači nema uopće nikakvog rizika. Nilski konji su biljojedi, ali jako agresivno brane svoj teritorij. Njihov ugriz može napola prepoloviti krokodila. Zanimljivo je kako ćete na svakom jeziku naći drugačije ime ove životinje. Na hrvatskom je to nilski konj, iako se ne nalaze samo u rijeci Nil. Engleska riječ hipopotamus dolazi iz starogrčkog i znači riječni konj, dok se s afrikans jezika prevodi kao morska krava.
iako isto nema veze s morem. Nilski konji većinu vremena provode pod vodom, a dah mogu držati do 5 minuta. Izranjaju instinktivno i kada spavaju, a spavaju većinom danju jer su noćne životinje. Nakon safarija naravno doručak i ne mogu shvatiti ovaj doručak u ovim fancy restoranima, nismo mi na ovo navikli. Znači uzimate si kao švedski stol, jel, za doručak šta god želite, i onda navodno imate i meni, pa možete i naručivati doručak s menija. Vidjet ćemo kako će ovo proći. Ispada da je tako, stvarno smo još naručili dodatno doručak s menija koji je naravno uključen u cijenu. French toast. E sad, da ste bukirali samo jednu noć tu, nakon doručka to je to, imate check-out. Mi, pošto smo bukirali 3 noći, nemamo check-out. Sad ćemo malo istraživati šta ima ovdje sve u Lodžu, a ima stvarno svačega za raditi. Imate spa, imate manikuru, pedikuru, nema čega nema. Možete se opustiti u bazenu, imaju i bar pokraj bazena, sjest na terasi kafića, tako da danas malo uživamo u tome. Inače, pošto je check-in bio u 14 sati, taj čitav dan imate isto za obilazak čitavog Lodža. Nakon toga safari navečer, budite se ujutro, safari ujutro i onda je check-out. Naravno, uključena večera i doručak. Mi smo u bazenu, jako dobra stvar je što imaju odvojeni bazen gdje su samo djeca, odnosno obitelji s djecom, ja to obožavam jer nema vrike i drege na ovom našem bazenu i možemo samo uživati s obzirom da je odmah iza nas i bar i imamo ovaj veliki bazen u kojem smo sad gdje je nešto hladnija voda, zato smo mi većinom jedini koji se kupamo, ali ako izdržimo ocean možemo i ovo, a odmah pored tu je manji bazen koji ima grijanu vodu. Sve vam hoću snimiti kako izgledaju utičnice u Južnoafričkoj Republici. Naime, za uređaje niske struje, znači koji ne povlače puno struje, mogu se koristiti ove iste kao što ih mi imamo. Znači, ovakvi su kompatibilni sa ovim motorima i sve radi kako spada. Isti je znači i napon. Što se tiče uređaja velike struje koji povlače puno struje tipa fen, laptop i tako dalje, nema ovakvih okruglih kao što ih mi koristimo, nego morate nabaviti ovakav adapter. Da, ovo je totalno drugačiji adapter od bilo koje koji se nalazi na univerzalnom, jer imamo naravno i univerzalni adapter koji nosimo sa sobom. I znači jedna nogica od ove 3 je dulja i onda se uključi ovako u ovaj dio i onda možete uključivati naravno sve svoje uređaje kao što koristite u Europi. A što se tiče ovog tu utora, to ni dragi Bog ne zna čije je. Uglavnom sve i svašta možete naći u Južnoafričkoj Republici što se tiče utičnica. A adapter za Južnoafričku Republiku smo kupili još kad smo bili u Hrvatskoj. U sklopu Lodža postoji još i mali vrt lubanja od životinja koje su nekada živjele ovdje. Naravno, sve ove životinje su umrle u divljini, stvarajući krug života kojeg svi poznajemo. Kao što vidite, Lodž nudi pregršt sadržaja za vaš odmor ovdje. A mi smo se odlučili popiti poslijepodnevnu kavu na terasi restorana. Pored restorana gdje imamo doručak i večeru, odmah je ova predivna terasa. Možete tu čak imati i ručak, evo mi smo došli sad malo se rashladiti uz milkshake i ice coffee, tako da evo pijemo, uživamo u pogledu. Sve ovo što vidite, koliko god vam pogled seže, je vlasništvo rezervata otprilike 4000 hektara. Jučer dok smo se vozili, poslije naše stanke za piće, vidjeli smo auto koji je stao taman za stanku na piće. Svi su izašli van iz auta i vidjeli smo isto tako geparda koji ih vreba.
Jučer mi je bilo baš to fora fancy što smo stali na piće, danas se uopće ne osjećam sigurno i sam gledam oko sebe jer smo čuli da gepard može vidjeti na 5 km daljinu. Tako da evo, ja gledam na sve strane gdje će iskočiti, nadam se da neće i nadam se da ćemo preživjeti se. Da. Jučer sam pitala našu vodičicu, ujedno i vozačicu, ima li ovdje žirafa, s obzirom da ih mi nikad nismo vidjeli i evo danas idemo sat vremena ranije u razgledavanje, čisto jer sam ja pitala, rekla da se inače ne vode ture za gledanje žirafa, tako da se sad žurimo, sat vremena ranije krećemo s obzirom da su one dosta daleko, samo da ih vidimo tako da cijela grupa onda, zahvaljujući meni, bude vidjela žirafe. Matija i ja smo si našli matching odjeću, tako da je on dobio ovu košulju sa zebra uzorkom. Ja sam dobila kratke hlače sa zebra uzorkom, jako su kratke, nisu za safari jer trenutno imamo onako 3 majice na sebi, prohladno je. Još sam se uzela jednu duksu i jednu jaknu za svaki slučaj jer će vožnja trajati neka 3 sata, ali evo bar Matija uživa u zebra uzorku. Oduševljen je. Suprotno onom što možda većina mislite, žirafe ne žive pretežito na otvorenim savanskim prostranstvima, već u ovakvim šumskim brdima. Potraga za žirafama je trajala neko vrijeme, a ovako je izgledao teren do tamo. Gledamo žirafe, upravo nismo mislili da će biti ovako teško naći, baš ih je teško za naći. Ne bi čovjek rekao jer su divovske. Nismo nikada vidjeli žirafe uživo, samo u filmovima i crtićima, tako da je ovo odlično. Žirafe su najviše kopnene životinje na svijetu i mogu narasti do 6 metara visine, a neki od njih teže i preko tone. Imaju vrlo dugi vrat koji može doseći 2,5 metra, ali unatoč tome imaju samo 7 vratnih kralježaka, isto koliko je većina sisavaca. Isto tako imaju i dug jezik koji im omogućava branje lišća s drveća. Uglavnom su plahe životinje, ali poznate su muške borbe kada se mužjaci udaraju vratom. Zanimljivo je kako žirafe spavaju jako kratko, do pola sata dnevno, najčešće stojeći. Isto kao i zebre, žirafe imaju jedinstven uzorak na koži koji je poput otisaka prsta. Ne postoje dvije žirafe s istim uzorkom. Danas smo stali na piće odmah pored žirafa jer je navodno sigurno predobro nešto. Doslovno smo prošli sve i svašta da bi sad bila ovako blizu žirafa. Pogledajte ovo, pogledajte koliko su stvari one velike. Wow. Meni je žao, ali ja stvarno ne mogu da ne spomenem segregaciju ovdje u ovom Game Lodgeu. Znate da sam pričao da je tipa 80% južnoafrikanaca ili crnci ili obojeni, pošto tu doslovno imaju rasu obojeni. Ovdje u ovom Game Lodgeu su doslovno svi bijelci, znači svi turisti, svi gosti su bijelci, osim posluge, čak i svi naši vodiči su bijelci. Osim znači posluge ovdje koja radi u restoranu i okolo, to su znači samo jako me ono bode to čitava ta situacija ovdje, stvarno ne mogu da ne spomenem. Sad smo bili na zadnjem game drive-u, danas je malo loši dan i baš sam pitao curu koja nas je vodila čitavo vrijeme, koja je bila naš game driver, koliko je teško u stvari vidjeti leoparda. I kaže da je jako teško, da ga ona nikad nije vidjela, a cura je baš iskusna, suočavala se i sa gepardima dok je
dok je hodala i to, ono, svašta je iskusila, a nije još vidjela leoparda. Tako da, nažalost, pobrko sam, vidjeli ste na početku videa brojanje, tako da smo vidjeli 4 od velikih 5. Leoparda je jako teško za vidjeti, ima ga u toku rezervata, to jest u okrugu rezervata, međutim geparde, ono, nije ih uopće briga za električne ograde koje su visoke 3-3,5 metra, bez problema ih preskoče, tako da, nažalost, leoparda nismo vidjeli, jako ga je teško za vidjeti. Prije nego što završimo s videom, želim vam pokazati odlično mjesto za pauzu na putu od Cape Towna. Ekipa, na putu smo za Garden Route Game Lodge i stali smo u Peregrine farmu. Imaju dosta poznate pite, a oni kad kažu pite misle na slane pite većinom, tako da ovdje imamo sa piletinom i gljivama, ovdje sa steakom i poprilično dobre smutije rade. Tako da i lijepo je ono za proći, pa možete navratiti ovdje ako budete bili na putu iz Cape Towna. To bi vam bilo to od ovog posjeta safariju, bilo je fantastično životno iskustvo. Bilo je stvarno predivno, ne znam jesmo napomenuli, ali mi smo uzeli najjeftiniju opciju s 3 noći i to nas je izašlo onda nešto jeftinije, a ako ostajete kraće, najjeftinija noć je 380 eura. Ja iskreno mislim da se ovo isplati jer ovo je iskustvo koje nećete doživjeti bilo gdje. Ovo je stvarno bilo nešto predivno i mislim, cijelo ovo i životinjsko gledanje, odnosno gledanje životinja i jelo, stvarno je bilo fino. Ova cijela okolica ovdje je predivna, imate predivan bazen, ima vrt gdje možete gledati onako skulpture, odnosno ostatke životinja. Ima vrt gdje možete gledati ptice, znači stvarno je predivno i mislim da svakako vrijedi ovih novaca. Isto još jedna napomena, mi smo rezervirali ovo neka 4 mjeseca ranije, jedva. Tako ovo je bio zadnje, točno, znači ostali smo 3 tjedna u Južnoj Africi i u ta 3 tjedna ovo je bilo jedino da imaju išta slobodno, 4 mjeseca ranije smo rezervirali, tako da... Eto, samo naše iskustvo. Ako vam se svidio video, subscribe, to jest pretplata bi bila fantastična i vidimo se u jednom od idućih. Imate jedan veliki pozdrav!